A zašto tako na kup? A idemo na smjenu. Položaj, sad upravo. A gdje na položaj? Skupni kamen. Na Dubici, da. Sredina. Dobro, u redu. U ruku, je. Pa se uve se, dobro se. Sad trenutno bijeli dan, do noće je u 3 sati. A gdje se tako trenutno bihati? Sad ti sad to vas pođeru. Onda predsjedniče, evo odmah na početku. Kalinja. A dnes branite šuti kamer od koga? Branimo šuti kamer, dobro ste nam dobro su te stvari. Dolaze i čuli su svako dnevno su uvijek napadali. Koje god kolone su i sa trehnom. Čekaj, gdje ste će iskao? Slušam njega. To su snage koje dolaze da su ove strane. Koje snage? Četničke snage. Četnici, otkuda, koliko ih ima? Tu ne znamo točno koliko ih ima, tu su ovi šumuleti, ti vjerovaki prijedeli koji su, imali smo ih pokušao prije na 3 dana, bio pokušaj sa napisom igračice po sebi, pokušali smo se nekrati puno, tu je minirana, ova strana je minirana, tako da je to... Koja si to sela srpska i koliko četnika može biti? Jesu li domaći jak strani? Da, to su domaći, pretvrno tu domaći četnici, najveća koncentracija četnika na ovoj strani je ovdje. To su srpske sela, tu je Zari, Slavine, tu je Čupin, tu smo imali pokušali smo na Jelanci, do Ade, tu već imali Velišnje i ta sela ova strana ovdje. Tako da su naše pozicije su sada ovdje. Ovdje tu kod Nijenske pumpe, to je gore Višlje, tu smo imali neki dan gotovo direktan pogodak, jedan u rov među ljude, to je bilo pet ranije. Tu ko nas sada ovako, imaju tu, ima je mirbacačko gnjezdo, jedno tu na Čukuru, ima jedno mirbacačko gnjezdo ovdje. Gdje na Čukuru? Ovdje. Ovdje? Da, to je tu Čukur, tu iz ovog brda ljudima je gole. Hrvatske obrambene snage i danas su obranile Hrvatsku Kostajnicu. Unatoč razornoj vatrenoj moći od 80 minobacačkih projektila i tenkovskih granata koje su s bosanske strane UNA ispaljivali srpski teroristi i srpsko-komunistička okupatorska vojska. Odbijen je napad te razbijene neprijateljske snage na sela Prekopa i Viduševac prema Glini, te Gređani kod Topu... Ništa ne ujedno puškom kraljevskog gnijezda na most. Ja ne mogu shvat nikako, jel može biti četnik i ajduk onaj ko brani kućni prag ili onaj ko je došao da ugnjetava moj kućni prag i da ga pali. E sad ja ne znam ko može biti terorista, oni ili mi koji se brani. Ipak u Pounju, u hrvatskim selima isto tako ima zapaljenih kuća. Pa ima, jel to im se vraća još od 41. i ovo sad što su napravili. Jel da su bili mirni, nikom niš ne bi ni bilo, dok nisu došli ti njihovi MUP-ovci i gardisti. I onda i ko nije htio tije Hrvata primiti oružje, morao je.